I ovo je jedna stvar. Nikad nisam išao od crkve do crkve, od denominacije do denominacije. Ja znam što ja vjerujem. Ja znam komu sam ja povjerovao. Ja znam što je temelj zapravo moje vjere. Ja znam da ono što sam povjerovao jeste zapravo ispravno. Međutim, neki ljudi konstantno idu od ove denominacije do one denominacije, do one denominacije. Danas vjeruju jedno, sutra vjeruju drugo, prekstra vjeruju treće. I kad je pita šta vjeruju, zapravo ne zna što vjeruju, jer i oni sami ne znaju što vjeruju. Haleluja. Moraš znati što vjeruješ. I ono što vjeruješ neka bude utemeljeno u riječi Božoj. Jer onda nisi vjeran sebi, nego si vjeran Bogu. I onda nisi vjeran ni crkvi, nego si vjeran Bogu. Ali zapravo, kad doista dođeš do onoga što je Bogu ugodno, onda ćeš naći u svome srcu takav mir i takvu radost da jednostavno nećeš moći od toga se odvojiti. Neki ljudi konstantno mijenjaju crkve. Konstantno mijenjaju zapravo denominacije kojima pripadaju. Idu od seminara do seminara, od konferencije do konferencije ili što slično. I da vam kažem, ja mogu biti dobar s ljudima iz druge crkve, ali ja znam kojoj obitelji pripadam. Ja znam komu pripadam, ja znam gdje sam zasađen i gdje zapravo pripadam. I to se zove vjernost obitelji. Vjernost primljenoj istini. Vjernost nosi nagradu. Kad je imaš u svom životu, vjernost nosi nagradu. Nevjernost oduzima nagradu. Pogledajte, molim vas, zajedno sa mnom u Evanđelju po Luki 22. poglavlje od 28. do 30. stiha. Vi ste ti koji ste sa mnom ustrajali u mojim kušnjama. Isus je imao kušnje, drugim riječima imao je napade. Bio je izložen određenim testovima koji su dolazili protiv njega da ga iskušaju. Ja vam stoga u baštinu predajem kraljevstvo, kao što ga je meni predao moj otac, da možete jesti i piti za mojim stolom u mom kraljevstvu, sjediti na prijestoljima i suditi 12 plemena izraelskih. Isus kaže, vi ste ti koji ste sa mnom ustrajali. Riječ ustrajali govori zapravo o vjernosti. I zbog toga što on konstatira da oni jesu ustrajali, odnosno bili vjerni sa njime kroz sve teškoće kroz koje on prolazio, on kaže njima, zbog toga vam predajem u baštinu kraljevstvo Božije. Haleluja. Oni koji su vjerni Bogu, oni koji su vjerni Božjoj riječi, na koncu će od Boga primiti zapravo nagradu. I što je vjernost? Vjernost naravno podrazumijeva više različitih stvari. Ali neke od stvari su ovo. Vjernost podrazumijeva da se netko može osloniti na tebe. Vjernost podrazumijeva da se netko može osloniti na tvoju riječ i tvoje obećanje. Da kad ti kažeš nešto, da ćeš ti stojati sa time. Nećeš sutra reći, ne, nisam tako mislio. Nego ćeš zapravo kazati, ok, obećao sam ti, dao sam ti riječ i zato što sam ti obećao i dao riječ, možda mi je teško to ispuniti, ali zašto? Ostaću vjeran svojoj riječi, ostaću vjeran, vjerna svome obećanju. Možeš se osloniti na mene. U ovoj situaciji u kojoj sam ti se obećala zapravo, ti se možeš osloniti na mene. Vjernost podrazumijeva da ćeš ostati s nekim za vrijeme njegove kušnje. Haleluja. O tome zapravo Gospodin govori. I on je kao ti ili ja prolazio kroz kušnje, odnosno kroz teškoće i testove. I mi vidimo iz ovih njegovih ruku, riječi možemo vidjeti da je on bio zahvalan onima koji su s njim ostali kroz to. Znate, najviše trebamo prijatelje, najviše trebamo nekoga da nam bude vjeran kad nam je teško. Međutim, puno puta ljudi okrenu leđa osobi baš kad ih ta osoba najviše treba. Znate, ne ostanu zapravo tamo gdje trebaju biti. I ovo je stvar, pod pritiskom i ti i ja, možda ja prvi, pa onda i ti,
Znate, mi svi napravimo pogreške, jer mi nismo Isus. Mi možemo reći ili uraditi neke stvari zapravo koje nisu najbolje. I znaš što, u tom momentu baš trebamo podršku. Ali se dogodi da umjesto da nam ljudi pomognu, ljudi nam okrenu leđa. Ljudi zapravo stanu protiv nas. I Isus cijeni, jako cijeni vjernost učenika koji su ostali s njim u njegovim teškoćama. To što ga nisu napustili. On podiže zapravo vrijednost vjernosti na višu razinu. I onda kaže, znate što, zbog toga postoji nešto što će biti vaša baština, odnosno vaša nagrada. Haleluja. Bog jako cijeni vjernost. Haleluja. Sjetite se kada Gospodin prima izvješće od svojih slugu zapravo, kako im se obraća, kaže dobri i vjerni slugo, uđi u veselje gospodara svoga. Haleluja. Gospodin govori dobri i vjerni slugo, jer cijeni zapravo vjernost i vjernost nagrađuje. Na drugu stranu, Bog mrzi nevjernost. U Malahiji 2.16 kaže, jer ja mrzim otpuštanje žena, govori Jahve, Bog Izraelov, i onog koji nevjerom haljine svoje kalja, govori Jahve nad vojskama. Poštujte dakle svoj život, ne budite nevjerni. Znate, ovo su iznimno snažne riječi. Ovdje, ako zapažate zapravo, Bog kaže nešto što mi ne propovjedamo. Dapače, pokušavamo pobjeći ponekada od toga. Ali Bog ovdje kaže, jer ja mrzim otpuštanje žena, govori Jahve, Bog Izrael, i onog, znači ovdje sad govori osobi, i onog koji nevjerom haljine svoje kalja. Bog kaže, ja mrzim ono koji nevjerom haljine svoje kalja. O, zar Bog mrzi neke ljude? Znate, mi bježimo teološki zapravo od toga. Mi kao, ne, Bog sve voli, Bog sve voli. Međutim, Božja riječ kaže ovdje da Bog mrzi ljude koji su zapravo nevjerni, odnosno nevjerom haljine svoje kaljaju. Vrlo, vrlo snažne riječi. Bog ne želi da mi budemo nevjerni. Ako smo nevjerni, tada nemamo poštovanje prema svom životu. Nevjernost u Božjim očima jeste grijeh. I onaj koji je nevjeran zapravo treba se pokajati zbog nevjernosti. Haleluja. Bog je vjeran Bog i Bog želi da mi imitiramo njega, da nasljedujemo njega, da budemo takvi kakav je on. Kakav je on? Jedna od stvari koju nam Biblija kaže, pročitali smo to ranije, jeste Bog je vjeran. Haleluja. On želi da mi budemo vjerni. To je ono što je zapravo kvaliteta koju on želi vidjeti u našem životu. Da budemo vjerni. Haleluja. To je volja Božja. I kad smo mi vjerni, ja vjerujem, Bog će očitovati svoju dobrotu i svoju vjernost u našem životu. Ja vam moram posvjedočiti kroz ovih 28 godina. Ja svjedočim zapravo da je Bog vjeran Bog. Nikad me nije ostavio, nikad me nije zapustio. Znate, bilo je teškoća, prolazili smo kroz sve i svašta. Na dan kad sam ja zaprosio Maju zapravo u jednom minibusu, haleluja. Znate, ja sam je zaprosio, taman smo iz Dubrovnika kretali za Švedsku i ja nju prosim. Nisam je pitao da hodamo, da se zabavljamo ili što već drugo, nego ravno, haleluja, s neba pa u rebra. I ja njoj kažem, ja ne znam kako ćemo mi živjeti. Jedina želja koju ja imam u životu jeste da služim Bogu. Ja nemam nikakvu plaću, nemam nikakvu potporu. Ali ja kažem njoj, vjerovat ćemo Bogu i ja vjerujem da će Bog providjeti, znate. Nisam je obećao ni kule, ni gradova, jer nisam imao ni kula, ni gradova, niti bilo što, haleluja. I tog dana mi smo se odlučili, zapravo ona je rekla da, i mi smo se odlučili da ćemo kroz život hodati zajedno. Kroz ove godine
Sve ove godine, znači, Bog se pokazao vjeran u našem životu. Znate, odakle je novost došao, od čega smo živjeli, kako smo živjeli. Do 98. godine mi nismo imali plaću. Neki od vas od starješina u crkvi znate da ste nas svi natjerali, odnosno mene natjerali, da primam plaću. Znate, ja nisam tražio plaću jer nisam ušao u ovo zbog plaće, novca ili bilo čega, nego jednostavno Bog je svojom ljubavlju tako da otaknuo moj život, da je promijenio moj život i sve što sam ja želio u život jeste Bog i služiti Bogu. Haleluja. I to je bila situacija. Bilo je dana kad nismo imali za kruh. Bilo je dana kad nismo imali, zapravo do prije nekoliko godina, dok brat John Polis nije počeo zapravo aktivno učestvovati zapravo u pomaganju nas osobno. Znate, mi smo se iz mjeseca u mjesec redovito borili za svaku situaciju. E znate, prije ne znam točno godina to, možda će netko drugi moći objasniti to, ali Jonatan je trebao na faks i ovo je situacija, morao je plaćati faks. A mi nismo znali od čega i kako ćemo živjeti, plus plaćati faks. E znate što je bila predivna situacija? Sestra Seržin zove iz Francuske i poziva me da dođem propovjedati na njom kampu. Nismo se prije toga godinama čuli. I ona sad mene zove da ja dođem propovjedati na kampu tamo, znate, u Francuskoj. I Maja se ja spremimo, odemo tamo, znate, služili smo tamo i dobijemo toliko novaca od njih kao dar za nas. Da smo mogli dati desetinu od toga, haleluja, da smo mogli platiti Jonatanu faks, da smo mogli platiti sve troškove putovanja i da smo mogli zapravo također imati još ekstra. E, znate što se dogodilo? Točno 3 ili 4 godine, ne znam koliko, zaredom nas je zvala, kad je Jonatan završio faks, ona je nas prestala zvati. Znate što ja u tome vidim? Ja vidim Božju vjernost, ja vidim Božju ljubav. Bog je vjeran Bog. Haleluja. Poziv je došao iznenada, znate, i jednostavno pokrio sve situacije koje smo mi imali. Istu stvar vam mogu reći za našu prvu kuću. Neki od vas to znate. 19 godina zapravo ja od kad sam otišao od kuće sam bio podstanar. U Dubrovniku smo bili podstanari. U Zagreb smo došli podstanari, znate. I ovdje mi je bilo podstanarstva. Mi smo mislili ovako, ako možemo imati svoju šupu, samo da je naša i da mi gazda ili gazdarca ne dođu i da mi ne znam nija što govore i ne znam nija što. Ali da konačno se zapravo smjestimo i uđemo u mir. I nekako je u to vrijeme baš Bog otvorio vjeru u mome srcu. I ja sam počeo gledati oglase, a para nigdje nemamo. Znate, i ono što je bila predivna situacija, Maja je u Sarajevu, budući da je živjela sa bakom, od bake je naslijedila stan i trebala ga je otkupiti. Ali ga nije mogla otkupiti, jer zapravo je bio rat i oni su imali zakon po kojem nitko nije mogao ni otkupljivati ni prodavati stanove. Znate, i onda baš kad smo mi počeli, kad je Bog stavio vjeru u naše srce, znate što se dogodilo? U Bosni i Hercegovini su promijenili zakon, haleluja, i mi smo, to je punica naša sredila, zapravo moja punica sredila, haleluja, da smo brzo otkupili taj stan, jer je ona pravnica, znala je sve stvari glede toga, brzo smo otkupili taj stan i ona nam je pomogla, ne znam ni kako su ti novci sve došli, zapravo 12.000 maraka je trebalo platiti, mi smo taj stan zapravo dobili, Maja ga je dobila i u nepuni mjesec ili 2 dana prodali ga i kupili zapravo prvu kuću koju smo morali srušiti gdje smo izgradili kuću. I ovdje je bila situacija, sestra Dudi zna stvari o tome. Pokušali smo naći način zapravo kako izgraditi tu kuću jer nismo imali novce, znate. Pitali smo se kako ćemo, kredit nismo mogli zapravo dobiti jer tako je bilo zapravo vrijeme kako je bilo. I ovo je bila situacija. Mi smo srušili tu kuću, neki od vas ste radili na toj kući i rušili je, svaka vam čast, haleluja. I onda smo zapravo imali ljude koji su gradili kuću. Ja mislim da je to bilo od 3., 4. mjeseca do 9. mjeseca mi smo izgradili kuću i uselili se u kuću.
Novce nismo imali, kredit nismo imali. Ne mogu vam reći odakle i kako je sve novac dolazio, jer je dolazio sa puno sana. E, znate, kad smo se mi uselili, novac je prestao dolaziti. Haleluja. Jednostavno, Bog je providio. Haleluja. Pobrinuo se zapravo za svaku situaciju. Haleluja. Što vam želim reći? Želim vam reći da Bog je vjeran Bog. Bog će stojati sa vama. Bog će vam pomoći u svakoj situaciji. Znate, vjerojatno je više razloga zašto Biblija govori, zašto Bog kaže u svojoj riječi za Davida da je David čovjek po Božijem srcu. Ali ja sam siguran da jedan od razloga za to, ne svi razlozi, nego jedan od razloga jeste kvaliteta vjernosti koju je David imao u svome srcu. David je bio vjeran čovjek. Čovjek zapravo saveza koji se držao zapravo vjerno svakoga svoga saveza. I jedan od saveza koji je imao zapravo je bio sa Jonatanom. Kaže u 1. Samuelovoj poslanici, kaže, kad je David završio razgovor sa Šaulom, Jonatanova se duša prikloni Davidovoj duši i Jonatan ga zavolje kao samog sebe. Šaul zadrža Davida onog istog dana kod sebe i nije mu dao da se vrati kući svog oca. I Jonatan sklopi savez s Davidom jer ga je ljubio kao samog sebe. I skide Jonatan plašt koji je imao na sebi i dade ga Davidu, tako i svoju odoru, čak i svoj mač, svoj luk i svoj pojas. Vjerojatno, znate i sami zapravo da je život poslije ponio na različite strane. David je morao bježati, Jonatan je ostao zapravo sa ocem. I znate da je Jonatan nakon nekog vremena zapravo poginuo u bici. I onda su prošle godine, možda čak desetljeća. David je već kralj i sjeo je na svoju kraljevsku poziciju zapravo u Izraelu i uživa sve blagoslove koje uživa. Jonatana nema više, Šaula više nema. Međutim, iako je Jonatan već davno poginuo, David ga je mogao lako zaboraviti, ali nije. I 2. Samuela, 9. poglavlje, znači, od 1. do 5. stiha kaže, jednog dana upita David, ima li još koji preživjeli od Šaulove kuće da mu učini milost zbog Jonatana? Sjetite se, prije sklopio savez sa Jonatanom, Jonatan je umro, nema ga više. Međutim, u svome srcu David zapravo razmišlja još uvijek o Jonatanu, o prijatelju s kojim je sklopio zapravo savez pred Bogom. On je i dalje vjeran savezu, iako njegov savezni partner zapravo jeste preminuo. I zato kaže, ima li još koji preživjeli od Šaulove kuće da mu učini milost zbog Jonatana? A bijaše u Šaulovoj kući sluga po imenu Siba, njega dozvaše pred Davida i kralj ga zapita, jesi li ti Siba? On odgovori, jesam tvoj sluga. A kralj nastavi, zar nema više nikoga od Šaulove kuće da mu iskaže milost kao što je Božja milost? A Siba odgovori kralju, ima još Jonatanov sin koji je hrom na obje noge. Ovdje imamo situaciju, ne znamo zašto je to tako, ja ne bi ni opravdavao niti osuđivao jer ne znam zašto, ali Biblija nam kaže da je David iz nekog razloga mrzio hrome ljude. I ovdje je sluga, zapravo sin koji je hrom. Kralj ga upita gdje je ona, Siba odgovori kralju, eno ga u kući Makira sina Amijelova u Lodebaru. Lodebar znači u pustom polju, neplodnom polju. Ovaj se čovjek sakrio na najgore moguće mjesto zato što ga je sluškinja njegova odnijela tamo i zasijala u njegovo srce strah od Davida. Moraš se skloniti od Davida, jer ako te David se dočepa tebe, on će te ubiti. To je ono što je ona vjerovala, to je ono što je ona prenijela zapravo u njegovo srce i njegov život. I zbog toga se on klonio, znate, gdje god je zapravo mogao da bude neprimjetan. I živio je, znamo, vrlo, vrlo teško. Zamislite, još je bio hrom i sigurno se nije mogao privređivati kao što drugi ljudi koji nisu bili u njegovoj situaciji zapravo mogu.
On je bio u tome. I završavamo to, kaže, tada kralj David posla po njega u kuću Makira Amijalova iz Lodebara. Zašto David to čini? Zbog toga što je David vjeran savezu koji je napravio. Jer savez je uključivao Jonatana, ali je savez također uključivao i njihovo potomstvo. I David kaže, zbog moga obećanja, zbog moga predanja tom savezu, ja želim iskazati milost nekomu iz Šaulove kuće zapravo. I onda se dogodilo da je to zapravo Jonatanov sin. Haleluja. Nakon mnogih godina u Davidovom srcu i dalje jeste vjernost. I znamo koju mu je milost iskazao, da ga je zapravo nagradio, providio mu sve što je potrebno u godinama svim koje su dolazile, da je mogao jesti za kraljevim stolom i uživati blagodati koje je uživao. Haleluja. Bogu je vjernost jako važna. Davidu vjernost je jako važna. Da li je vjernost važna i tebi? Znaš što? Trebaš razmisliti koliko traju tvoji odnosi sa drugim ljudima. Kolika je zapravo tvoja odanost prijateljima ili zapravo drugim ljudima koje imaš u svome životu. Haleluja. Neki ljudi nemaju osobinu da budu vjerni. Oni su iz nekog razloga poput lutalica, malo su ovdje, malo su ovdje, malo su ovdje. Sad su im ovi ljudi prijatelji, sad im je ovo devojka ili dečko, sad im je ovo posao ili ne znam nija što. I onda malo su ovdje, pa onda nakon nekog vremena su drugdje, pa kad ih sretneš nakon godinu, dvije dana zapravo ne znaš gdje su sve prošli. Nemaju tu stabilnost, tu odanost, tu vjernost. Nemaju zapravo korijene, nego su pod navodnicima poput lutalica. Idu od nigdje i nikome nisu zapravo vjerni. Učenici su bili vjerni Isusu. Haleluja. Sjetite se kako ga je mnoštvo napustilo kad u Ivanu 6. poglavlje govori zapravo o tomu da trebaju jesti njegovo tijelo i piti njegovu krv. Pismo kaže, svi ga napustiše osim 12. I onda se on okreće Petru i ostalima i kaže, hoćete li vi ići? Siguran sam da su i Petar i ostali u tom momentu bili u kušnji napustiti Isusa. Međutim, ipak su to nadvladali i ipak su mu ostali vjerni. I zbog toga on poslije govori ono što smo na početku pročitali. Mi danas u ovo moderno vrijeme razvili smo neku tendenciju nevjernosti. Nakon nekog vremena neki ljudi nam dosade. Nakon nekog vremena mi se naviknemo na neke ljude i više i ne cijenimo. Nakon nekog vremena mi se jednostavno zasitimo neki ljudi i odvajamo se zapravo od njih. Možda smo i prije toga cijenili, možda smo prije toga ih voljeli, međutim jednostavno smo se zasitili i onda smo otišli. To se može naravno odnositi na muževe, na supruge, na poslovne prijatelje zapravo, na crkvu naravno se može odnositi. Znate, zasitimo se ljudi i jednostavno okrenemo leđa. Druga strana zasićenosti često jeste nevjernost. Zašto ljudi dožive to? Zbog toga što u sebi imaju taj korijen nevjernosti. Nevjernost često zapravo izgovaramo različitim opravdanjima ili izgovorima, ali ma kako mi nju nazvali, ma kako mi nju izgovarali, Bog zapravo ne voli nevjernost. Bog zapravo podržava vjernost. I ako smo kršćani, tad moramo naučiti izrađivati vjernost u svome životu. Jer vjernost je Bogu ugodan miris. Haleluja. To je nešto poput mirisa slavljenja zapravo u Božjim nosnicama. Haleluja. Vjernost bi trebala biti u korijenu našeg identiteta.
jer se zovemo zapravo vjernicima, jer imamo vjeru i zbog toga bi definitivno mi morali biti vjerni ljudi. Vjerni zapravo supružniku, vjerni zapravo prijateljima, vjerni svojoj obitelji, haleluja, vjerni u svim zdravim vezama koje Bog želi za nas. To je nešto što Bog želi za naše živote. Kakav smo mi vjerni, kako smo nevjerni? Kako možemo reći da imamo vjeru ako smo nevjerni? Luka 16. poglavlje od 10. do 13. stiha kaže: tko je vjeran u najmanjem i u najvećem je vjeran. A tko je u najmanjem u nepravedan i u najvećem je nepravedan. Ako dakle niste bili vjerni u krivom bogatstvu, tko će vam povjeriti istinsko? Haleluja. Bog nas kuša sa nekim stvarima. Da vidi zapravo hoće li naći vjernost u našem životu. Da bi nam povjerio još veće stvari. Da bi nam dao zapravo još veće blagoslove, da bi nam dao još važnije stvari. Kaže, ako dakle niste bili vjerni u krivom bogatstvu, tko će vam povjeriti istinsko? I ako u tuđem niste bili vjerni, tko će vam vaše dati? Nijedan sluga ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednog mrziti, a drugog ljubiti, ili će uz jednog prijanjati, a drugog prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Haleluja. Bog zapravo traži vjernost od nas. Biblija govori puno o vjernosti. Naprimjer, izrazi vjeran u malom, zatim vjeran sluga, vjerni upravitelj, vjerni u gospodinu, dobri i vjerni slugo i ima i još. Haleluja. Bog jednostavno kuša nas kroz to da li smo mi vjerni. Da li sam ja vjeran, da li si ti vjeran. I nije važno zapravo koliko imaš nečega, Bog zapravo gleda prije svega na vjernost u našem životu. Kad Pavao govori Timoteju zapravo o ljudima kojima će prestati polog vjere, on kaže nađi prije svega vjerne ljude. On ne kaže talentirane ljude ili ljude koji imaju veliko znanje. Ili sve te stvari su pozitivne. Međutim, Pavao stavlja na prvo mjesto zapravo vjernost. Haleluja. Nije važno koliko nečega imamo. Pitanje je da li smo vjerni Bogu. A vjernost je pitanje predanosti. Nevjernost je pitanje podijeljenosti. Haleluja. Kad si ti vjeran, ti si predan. Kad si nevjeran, onda si podijeljen. Onda zapravo tvoja vjernost, tvoje vrijeme, tvoje predanje, tvoja energija ili što već drugo zapravo jeste rasuto na više strana. Netko se ne može osloniti na tebe. Netko zapravo ne može očekivati od tebe da ćeš ispuniti svoju riječ i svoju ulogu koju trebaš ispuniti u njegovom, odnosno njenom životu. Ako proučavamo Sveto pismo, onda vidimo da Božje zapovjedi često proizlaze iz načela vjernosti. Kad kaže nemaj drugih bogova, zapravo Bog govori ja želim da budeš sa mnom, da mi budeš vjeran, nemaj drugih bogova, nemoj biti podijeljen. Kad kaže ne pravi sebi kipa, niti slike, niti obličja, bilo čega što je gore na nebu, dole na zemlji, u vodama, pod zemljom, ne klanja im se, niti služi. To također podrazumijeva zapravo načelo vjernosti. Haleluja. Vjernost treba biti zapravo nešto što mi njegujemo, nešto što izgrađujemo u svom životu. Nešto na čemu trebamo raditi da doista budemo ugodan miris Bogu i da stvarno budemo ono što trebamo biti ovdje među ljudima. Haleluja. Vjerni ljudi će naći zapravo svoj blagoslov od Boga, ali će također naći svoj blagoslov od ljudi ovdje na zemlji. Čitao sam u jednom svjedočanstvu, kaže da avioni piloti imaju takozvano, to će piloti bolje znati, V1 pravilo. Što znači da pri njihovom polijetanju ili njihovom sletanju zapravo postoji točka, odnosno granica preko koje ako pređu više nema povratka.
Više ne možeš zaustaviti avion, više ne možeš kontrolirati situaciju u kojoj se zapravo nalaziš. E kad prođeš zapravo tu točku, onda postoji samo jedna opcija. Možeš promijeniti stvari prije nego što prođeš tu točku. Ali ako si je prošao, gotovo je. I ja bih to primijenio na nas kao kršćane. Ako želiš biti pravi kršćan, tada pitanje vjernosti ne smije biti upitno u tvome životu. Pitanje vjernosti Bogu prije svega. A onda naravno tvom bračnom partneru, onda naravno tvojoj obitelji, onda naravno pravim prijateljima, ne govorim onima koji te vode da piješ alkohol i da se drogiraš i da radiš takve stvari. Nego jednostavno pravim prijateljima, pa čak i poslodavcu. Što je, ja znam da neke ove stvari moraju još dodatno biti objašnjene, ali zapravo trebaš razumjeti da u tvome srcu treba biti vjernost. Jer vjernošću reflektiramo Božji karakter. Vjernošću svjedočimo za Gospodina. Vjernošću pokazujemo da na ovoj zemlji još uvijek ima pravi ljudi. Haleluja. Tamo gdje nema vjernosti zapravo, oprostite mi što ću to reći, ali tamo nema pravi ljudi. Haleluja. Jer tamo gdje su pravi ljudi, tamo zapravo postoji ta kvaliteta vjernosti u srcu i ophođenju tih ljudi. Haleluja. Mi ne možemo biti prava crkva. Mi ne možemo biti pravi vjernici ako smo nevjerni. Ako smo zapravo pčelice koje lete, ne znam ni ja, sa jednog stabla, sa jednog cvijeta na drugi cvijet, na treći cvijet. Ne, moraš znati zapravo komu pripadaš. Moraš znati prije svega da pripadaš Bogu i da slijediš Boga. A onda naravno druge stvari trebaju biti posložene zajedno sa time. Haleluja. Ovo su vrlo važne stvari. Ja bih zamolio tim za slavljenje da dođe. Haleluja. Ovo su iznimno važne stvari. Haleluja. Ja vjerujem da vjernost otvara put blagoslovu. Vjernost će donijeti iscjeljenje u tvoj život. Vjernost će donijeti oslobođenje u tvoj život. Vjernost će donijeti zapravo mnoštvo blagoslova u tvoj život. A ako si vjeran čovjek, ako si vjeran muškarac ili žena, Bog će jednostavno te dotaći, Bog će to prepoznati i Bog će nagraditi. Haleluja. Ja bih volio da uzmemo zajedno jednu, dvije pjesme, da uđemo u slavljenje Gospodina, jer ja vjerujem da Gospodin danas želi dotaći ljude. Ja vjerujem da Gospodin želi iscijeliti neke ljude. Ja vjerujem da ih želi osloboditi. Može biti od različitih stvari. Može je ovo tvoj moment da primiš oslobođenje od alkohola, od cigareta ili od droga ili možda neke druge loše navike koju imaš u svome životu. Bog to želi slomiti. Haleluja. Ti ne trebaš biti rob tome. Isus je umro da te oslobodi od svake vrste robstva. Je li kažem u pitanju alkohol ili je možda u pitanju cigarete ili su u pitanju droge. Možda su čak u pitanju lijekovi na koje si se navikao i sad se ne možeš osloboditi toga. Bog želi slomiti to u tvome životu. Isus je platio punu cijenu da ti budeš slobodan, da ti budeš slobodna od toga. Tako da mu možeš služiti u svojoj slobodnoj volji. Ono što zarobljuje tvoju volju, činite da ne budeš ono što Bog je želio da ti budeš. A Bog je želio da ti budeš slobodan muškarac i žena. Ne rob zapravo neke ovisnosti, nego slobodan muškarac ili slobodna žena. Bog također želi te iscijeliti od tvoje bolesti. Biblija kaže da je Isus uzeo naše slabosti, naše bolesti i da je odnio na križ. I na njegovim ranama mi smo iscijeljeni.
Haleluja. Dok budemo zajedno slavili, dok budemo zajedno uzdizali Gospodina, ti kroz svoje srce u molitvi zapravo digni svoju situaciju pred Bogom. I ja vjerujem da će nam Bog govoriti i da će nas dotaći zapravo tamo gdje mi jesmo. Možemo ustati svi zajedno i možemo svi zajedno slaviti Gospodina. Haleluja.